Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da nađemo minimum ove kvadratne funkcije. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo nađemo minimum ili maksimum neke kvadratne funkcije tako što ćemo tu funkciju da zapišemo u kanonski oblik. Dakle, ajmo da prepišemo ovu funkciju. ćemo da je f od x jednako 2x na kvadrat minus 5x plus 7. E sad kanonski oblik neke kvadratne funkcije bi mogao se napiše kao a puta pa u zagradi na primjer x minus alfa pa na kvadrat plus beta. Ovo a će nam govoriti da li je funkcija konveksna odnosno konkavna, odnosno da li ide ovako ili ovako, to je da li ima svoj minimum ili maksimum, a ovo beta će nam davati podatak o tome koliki je taj maksimum, odnosno minimum te naše funkcije. Dakle, sad ovdje želimo ovu jednačinu da nekako prevedemo u ovaj oblik. Znači, prva stvar koju ćemo mi ovdje da uradimo, uvijek kada ovu kvadratnu funkciju prebacujete na kanonski oblik, najbitnija su ova prva dva sabirka. Dakle, posmatramo 2x na kvadrat minus 5x. E sad po ovoj formuli ja moram da imam u zagradi samo x, pa ako hoću da imam samo x, to bi značilo da ovde ovu dvojku od x na kvadrat moram da izbacim ispred zagrade. Znači, ako ovako izbacim tu dvojku ispred zagrade, a u zagradi želim i da mi bude minus 5x, onda to minus 5x ću morati da podelim sa 2, jer iz ovog minus 5x sam također izvukao dvojku, to je kao da sam ga podelio sa 2, pa pišem kroz 2, jer mi čak i to kad pomnožimo, znači tu dvojku ako pomnožim sa minus 5, polovine x, dvojke i dvojke kad se skrate stvarno dobije se minus 5x, odnosno ovaj polazni linerni član naše kvadratne funkcije. E sad ovo mi želimo da napišemo pomoću formule za kvadrat binoma. Sad, kako bi ta formula glasila, imamo da je a minus b na kvadrat po formuli jednako a na kvadrat minus 2 puta a puta b i plus b na kvadrat. Drugim rečima, nama ovo x na kvadrat u, u toj formuli bi trebalo da bude a na kvadrat, a ovo 5x polovine bi trebalo da bude 2 puta a puta b, znači to je 2 puta a puta b. Pa ajmo da otkrijemo šta je šta. Znači, ako je a na kvadrat jednako x na kvadrat, sledi da je a jednako x. Znači, samo smo ih korenovali. Ajmo napisati postupno, znači ako je a na kvadrat jednako x na kvadrat, pa kad to koreno ispadne da je a jednako x. E sad, ovdje imamo po formuli dalje da je 2 a b, znači 2 puta a puta b, jednako 5x polovina. Ove znakove sam zanemario, pošto ovdje minus i ovdje minus, neću da ih pišem. Sad, umjesto ovog a, mi možemo da napišemo x. Ajde. Znači, to bi bilo 2 xb da je jednako 5x polovine, skratimo x i x, ispada da je 2b jednako 5 polovine. Odnosno, kad podelimo celu jednačinu sa 2, b će biti jednako, polovina od pet polovine, to je 5 četvrtine. Znači dobili smo da je b 5 četvrtine, što znači da ću ja ovdje u ovoj moj zagradi morati da dodam ovaj treći član, b na kvadrat. A ja sam upravo dobio da je b 5 četvrtine, tako da b na kvadrat će biti jednako 5 četvrtine na kvadrat. drugim rečima, ja ću ovo malo da prekomponem ovu našu funkciju f od x. Rekli smo da dvojku pišemo ispred zagrade, a u zagradi pišemo ovo x na kvadrat minus 5x polovine, znači to je a na kvadrat minus 2 puta a puta b plus i dodajemo ovaj član na kvadrat, znači dodajemo to 5 četvrtine pa sve to na kvadrat, ali kad smo dodali jedan taj koji ne postoji, morat ćemo taj jedan i da oduzmemo, znači oduzet ćemo taj 5 četvrtine na kvadrat, zatvorimo zagradu i ostaje nam i ova plus sedmica, nema ovde baš mesta, znači ovdje imamo ovo da je 2 puta, ovdje ovo x na kvadrat minus ova 3 mi možemo da napišemo kao a minus b pa sve to na kvadrat. Rekli smo da nam je ax, a da nam je b 5 četvrtine, znači to ćemo napišemo kao x minus 5 četvrtine pa sve to na kvadrat. Ali ostalo nam je ovo minus 5 četvrtine pa na kvadrat. To smo mogli odmah i da kvadriramo i to bi bilo jednako 25 šestnestine a to 25 šestnestine se nalazilo u zagradi koju smo množili sa 2. Pa kad bismo to pomnožili sa 2, znači 2 puta 25 šestnestine, ispalo bi da je to minus 25 osmine. I to ću naravno sada napišem van zagrade, čim smo množili sa 2 možemo da ga izbacim ispred zagrade i ostaje nam naravno ovo plus 7. Odnosno f od x je jednako 2 puta u zagradi x minus 5 četvrtine, ovu sedmicu možemo napišemo kao 7 kroz 1 pa da proširimo sa 8, znači to bi bilo ajde prvo ću nju da pišem znači pisat ću to 7 puta 8 to je 56 kroz 1 puta 8 to je 8 minus 25 osmine imamo da je f od x jednako 2 puta x minus 5 četvrtine pa sve to na kvadrat plus, e sad ovdje imamo osminu i oduzimamo 56 minus 25, 6 minus 5, 1, 5 minus 2, 3. I dobijamo ovde plus 31 osminu. Čim smo dobili tu plus 31 osminu, to je zapravo ekstremna vrednost naše ove kvadratne funkcije. U ovom slučaju to je minimum, tek zadatka tako kaže, a i vidimo na osnovu toga što je ovaj prvo ovde pozitivan. Dakle, rješenje naše zadatka je da je minimum funkcije 31 osmina, odnosno tačan odgovor je pod C to je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.